Danas se organizira Rimski dan u Rijeci sa ciljem promocije rimskog načina života i antičke Rijeke građanima. Sam dan je u organizaciji Primorsko-goranske županije, jednog od partnera na projektu koji su preuzeli ovu aktivnost, tako da oni ovo samostalno organiziraju, odnosno iznajmili su vanjske suradnike koji su onda organizirali cjelokupni ovaj dan. Žmergo je samo jedan od partnera na projektu, sve skupa nas je 6 partnera, 3 iz Hrvatske i 3 iz Slovenije i svako od nas nosi nekakve aktivnosti. Znači, Primorsko-goranska županija preuzela je ulogu promocije i osvješćivanja građana, tako da su oni su zapravo preuzeli na sebe organizaciju Rimskoga dana i na taj način približili antičku Rijeku, odnosno Claustro Alpium Iuliarum, taj rimski obrambeni sistem o kojem se radi projekt, građanima. Znači, klaustra je obrambeni sistem, vrlo kompleksan obrambeni sistem, sagrađen krajem 3. stoljeća i kojim funkcionirao do početka 5. stoljeća. Protezao se sve od Rijeke, pa kroz Gorski kotar, kroz dobar dio Slovenije, pa sve do Tolmina, odnosno na području koje su Rimljani nekad nazivali Julijskim Alpama. Klaustra nije limes, znači to nije jedna linija zidova neprekinjena, već je to niz zidova postavljene na strateškim položajima koji brane ulaze u Italiju. On se ne nalazi u granici, već unutar samog Rimskog carstva i postavljen je na tim strateškim mjestima gdje prolaze glavne upadnice, odnosno glavne ceste koje ulaze u Italiju. Sagrađen je kao zadnja linija obrane pred barbarima, zbog sve većih i većih pritisaka barbara na same granice Rimskog carstva, a zbog toga što su oni već upadali u samo Rimsko carstvo. Rimljani su vidjeli da imaju na ovom području jednu slabu točku koju trebaju obraniti kako barbari koji bi se uspjeli probiti kroz sam limes ne bi mogli ući u samu Italiju. Možete upoznati rimsku vojsku, pojesti rimski objed, znači sudjelovati na ručku ili večeri, možete vidjeti smjenu straže, kupiti proizvode na sajmu, upoznati različite obrte rimske i na stare načine, pa tako isto probati odjenuti togu i vidjeti kako izgledate vi u rimskoj odjeći. Dakle, mi smo Dioklecijanova legija, udruga iz Splita. Naš cilj je održavanje i promicanje antičke kulture i baštine, koja je u principu u Splitu izuzetno bitna jer se čitav Split temelji na antičkoj kulturi, s obzirom da, kao što znamo, da je car Dioklecijan, po kojem naša legija, naša trupa nosi ime, je osnova izgradio svoju Dioklecijanovu palaču, nakon koje je na njenim temeljima izgrađen kasnije i razvio se naš grad Split. Mi se bavimo u principu oživljavanjem kulture rimske, prvenstveno naglasak je na vojnoj tradiciji, ali također imamo, lani smo počeli sa projektom Živog muzeja, također ove godine nastavljamo i dodatno ga razvijamo, gdje glumci izvode scene iz života cara Dioklecijana i na taj način nekako unose život antičkog Rima pred turiste i goste našega grada. I sigurno da ima potencijala, kao što je ovaj, na primjer, lokalitet, da za promociju, pogotovo kulturnog turizma, koji općenito bi trebao izuzetno dobiti na porastu u čitavoj Hrvatskoj, i ovo je, kao što sam rekao, ovo je jedan možda od potencijalnih izvora promicanja samog turizma u Rijeci i kulture i znanja o tradiciji Rijeke. In vino veritas. Petitorum est mater studiorum. Samenos lupus. Per aspera ad astra. Clavus clavu extruditum. O poeta canta luna med stellas. Ite domum